Dobar dan, dragi moji učenici. Dobrodošli u još jednu video lekciju srpskog jezika i kulture. Moje ime je Marijana Pejčinović i danas ću biti vaša učiteljica. Tema naše današnje video lekcije je jedna pjesma koja se zove Aždaja svome čedu teba. Pjesmu je napisao Ljubivoje Ršumović i ovo je tema za četvrti razred osnovne škole. Nakon ovog časa vi ćete moći prepoznati pjesmu kao književnu vrstu, prepoznati strofe i stihove, razgovarati o zadanoj temi poštujući principe vođenja razgovora, razlikovati srpski književni jezik od zavičajnog govora. Ko je Ljubivoje Ršumović koji je napisao ovu pjesmu? Ljubivoje Ršumović rođen je 1939. godine, školovao se u Ljubišu, Čajetinu, Užicu i Beogradu. Filološki fakultet završio je u Beogradu na odjelu komparativne književnosti. U Beogradu je upoznao Duška Radovića i pod njegovim utjecajem stvarao je priče za djecu i o djeci. Tako su nastale knjige Ma šta mi reče, Pričanka, Pevanka, Još nam samo ale fale, Vesti iz nesvesti, Domovina se brani lepotom i mnoge druge. Uređivao je mnoge emisije za djecu, kao što su Hiljadu zašto, Hajde da rastemo i tako dalje. Vidimo da je Ljubivoje Ršumović imao bogat književni opus, u čijem su središtu zapravo bila djeca. Idemo mi pročitati njegovu današnju pjesmu Aždaja svome čedu teba. Aždaja svome čedu teba, nakazice moja lepa, što će s tobom biti, ko zna, lepotice moja grozna. Ostavit ćeš svoju majku, otići u neku bajku. Bićeš ličnost negativna, rugobice moja divna. Ješćeš ljude kao repe, moj najmiliji akrepe. A tvoja će jadna majka celog veka da se bajka. O čemu ova pjesma govori? Pjesma govori o ljubavi i toplom odnosu između Aždaje i njenog čeda. Ko je zapravo Aždaja? Da li to znate? Razmislite. Riječ Aždaja potiče od perzijske riječi Azbaha. U srpski jezik ovaj naziv došao je iz turskog jezika. Aždaja je fantastično biće koje se nalazi u nestvarnim narodnim pričama. Najčešće su to negativni predstavnici zlih sila. Javljaju se i u narodnim pričama i bajkama koje je sakupljao Vuk Stefanović Karadžić. Predstavljaju zle likove koje svladavaju glavni junaci narodnih priča kao što su Zlatna jabuka i Devet paunica, Baš čelik, Čardak ni na nebu ni na zemlji, Aždaja i care sin. Je li neko od vas pročitao neku od ovih bajki? Ako nije, nadam se da ćete pročitati. I onda ćete upoznati Alu ili Aždaju kao jednu zločestu, negativnu osobu. U našoj pjesmi ona je prikazana malo drugačije. Vi se u svakom trenutku možete vratiti, ponovo pročitati pjesmu i vidjeti da je u našoj pjesmi Aždaja prikazana na jedan drugačiji način. Kada pjesmu pročitate još jednom, razmislite je li vam se svidjela ova pjesma. Je li pjesma šaljiva ili je tužna? Ja mislim da je pjesma šaljiva. Kako je Aždaja prikazana u ovoj pjesmi? Razmislite malo. O tome smo već govorili. Aždaja u ovoj našoj pjesmi prikazana je na jedan sasvim drugačiji, novi način. Možda ste i vi upoznali kao toplu osobu
u nekom crtanom filmu možda. Kakav je odnos između majke Aždaje i njenog čede? Odnos je kao između svake majke i njenog djeteta. Topao i nježan. A možete li sada nakon obrade ove pjesme o Aždajama razmišljati na jedan novi, drugačiji način? Ja mislim da možete. Vratite se još jednom na pjesmu. Pjesma ima 6 strofa i 12 stihova. U svakoj strofi rimuju se prvi i drugi stih. Dobro obratite pažnju na to. Izdvojite te stihove jer slijedi zadatak. Izdvojite riječi koje se rimuju i od njih napišite vlastitu pjesmu koju ćete poslati svojoj učiteljici. Učiteljica će onda te vaše pjesme vrednovati, možda ispisati na računalu i objaviti negdje na zidnim novinama vaše škole ili učionice. Ako ste zadovoljni ovim što ste danas čuli, ako ste sve razumjeli o čemu smo govorili, ako ste razumjeli zadatak, pošaljite svojoj učiteljici jedan nasmiješeni emotikon. Ako niste razumjeli, trebate pomoć, pošaljite u svojoj učiteljici ovaj zamišljen emotikon. I ako vam baš ništa nije jasno, svojoj učiteljici pošaljite ovaj jedan emotikon sa suzom. Evo, s ovim smo došli do kraja naše današnje video lekcije. Ja vas lijepo pozdravljam i želim vam puno uspjeha u radu. Doviđenja!